Evo dakle, požari. Tamo je jedan. Ovdje je drugi. Kod nas, kod našeg nebodera treći. Da vidimo dokle su stigli sa gašenjem. Evo još uvijek. Još uvijek ga gase ovdje. Ali kako god ide pruga, kako god ide pruga, tamo se dimi. Znači i u kanjonu se dimi dole. Kako god je vlak prošao. Naša stara planina propasti gori. Da ponovimo, znači. Gori tamo iza Zvjezdarnice. Se vidi dim. I gori tamo još iza crkve Svete Ane. Znači cijela draga, kako god je pruga, tako god, tako je. Grdo gori. I odavde se dobro vidi i Katarina. Oni se tresu ruke. To je naša rijeka. Učka, more, brodovi. O, vidi koliko se lijepo može povećati ovaj brod.